Dragi prijatelji i braćo i sestre, nastavljamo dalje sa našom serijom biblijskih video uradaka koja nosi naslov Što bi svatko trebao znati o spasenju. Zadnji puta smo, ako pratite ovu seriju Što bi svatko trebao znati o spasenju, govorili o Kristovom standardu učeništva. Nameće se pitanje da li je taj Kristov standard učeništva previsok. Možda su neki od vas stekli takav dojem kad ste slušali zadnje izlaganje. Da li je Isusov zahtjev biti pravim učenikom nerealan, posebno u svjetlu današnjih prezentacija o toj temi? A imate ih jako mnogo i na društvenim mrežama i na YouTube kanalu. Naime, mnogi bi, vjerujte, propovjednici primili onog bogatog mladog vladara koji je želio vječni život na temelju mnogo lakših uvjeta. Oni bi mu rekli, ti trebaš doći na pravo mjesto, sve što trebaš učiniti je vjeruj u gospodina Isusa Krista i bit ćeš spašen. To je citat inače iz Djela apostolskih, 16. poglavlje, 31. redak, omiljeni tekst današnjih propovjednika. Jel? U stvari, to je bilo rečeno tamničaru u Filipima kada je on prema dijelima apostolskim, evo ako me u vašoj Bibliji pratite, dijela apostolska 16.30, on je pitao apostole Pavla i Silu, dakle dijela 16.30, gospodo, što moram činiti da se spasim? Zašto Pavle nije dao isti odgovor kojeg je Isus dao bogatom mladom vladaru? Možda će se sada ovo što ću ja reći nekim od vas zvučati šokantno, ali imajte na umu, molim vas, da tamničar je postavio drugačije pitanje od onoga bogatog mladog vladara. Bogati mladi vladar pitao je za vječni život, dok je tamničar pitao kako može biti spašen, da se spasim od svojih grijeha. Ta su dva pitanja različita, ta se dva pitanja razlikuju. Jedan može biti opravdan i dat mu oprost grijeha odmah, međutim, vječni život zahtjeva dar oproštenja grijeha ili opravdanje kao start nakon kojega usljeđuje život učeništva. Hodanje stopama Isusovim. Sve do smrti. Tek kada su Židovi postali ratoborni prema Pavlu i Barnabi, oni su prestali sa svojom isključivom službom za Židove i okrenuli su se nežidovima prema dijelima apostolskim 13. poglavlje 50. redak. Moram da otvorimo 13. poglavlje dijela apostolskih, dakle dijela apostolska 13. poglavlje. Pavlova poruka Židovima bila je veoma izravna. On je njima rekao prema recima 38 i 39. Neka vam je znano, dakle, ljudi i braćo, da vam se po ovom čovjeku propovjeda oproštenje grijeha i po njemu se svaki koji vjeruje opravdava od svega od čega se vi niste mogli opravdati Mojsijevim zakonom.
Znate, nisu svi prijevodi baš tako dobri. Kontekst izgleda da daje podršku misli da je biti opravdan sinonim za vječni život. Naime, dijela 13.48 kaže ovako, znači dijela 13.48 glasi, a kad su pogani to čuli, veselili su se i proslavljali riječ gospodinovu, te su povjerovali svi koji su bili određeni za život vječni. Misao kojeg su prevoditelji očito željeli prenijeti jeste da, kao što tu stoji, svi koji su bili određeni za vječni život su povjerovali. Dakle, onda kad čovjek prvi put to pročita, pa i više puta, taj prijevod sugeriše da je vječni život božanski određen za neke. Riječ taso na grčkom glasi taso je korištena 8 puta u Novom Zavjetu i to sa jednom cijelom lepezom značenja. Rotherhamov prijevod vjerojatno daje najtočniji tekst, dakle dijela 13.48, dakle citirat ćemo iz Rotherhamovog prijevoda, dijela 13.48, gdje stoji za taj dio, jel, kaže, i svi koji su ispravno gledali na vječni život postali su vjernici, vidite. Koji su ispravno gledali. Ako je vječni život bilo nešto što je bilo predodređeno, Isus je onda mogao reći bogatom mladom vladaru što? Evo, po vašem mišljenju, što je mogao reći? Ako je vječni život predodređen za neke, što je onda mogao reći onom bogatom mladom vladaru? Pa mogu mu reći, nemoj pitati o vječnom životu jer ti si predodređen za njega, jel? Mogu mu je tako reći. Ili mu je mogao reći, pa ne trebaš pitati jer nisi predodređen za to. Mogu je tako odgovoriti, isto tako. Ali on nije dao niti jedan od ta dva odgovora. Nego što? Dao je tom bogatom mladom vladaru mogućnost da izabere, vidite. Eto, jednostavno vidite riješen sklad između predodređenja i besplatne milosti. Predodređenje nije osobno, nego mi se toga govori o zahtjevima za vječni život. Drugim riječima, izvjesni, stvarno strogi standardi bili su određeni za one koje je Bog predvidio. Prema Rimljanima 8.29. Oni moraju, tamo piše, biti suobličeni liku njegovog sina. Besplatna milost, ona se odnosi na nezasluženu naklonost koja dolazi osobama koje su od Boga privučene k sinu. Nitko nije pozvan od Boga zbog dobrih djela. U 1. Korinčanima, evo ako molim vas čitamo zajedno taj tekst, 1. Korinčanima, prvo poglavlje, reci 27 do 29 stoji, znači 1. Korinčanima, prvo poglavlje, reci 27 do 29 kaže, nego ludo svijeta izabrao je Bog da posrami mudro. I slabo svijeta izabrao je Bog da posrami ono što je silno. I ono obično iz svijeta i ono što je prezreno, i ono što nije, izabrao je Bog da uništi ono što jest, da se pred njim ne može pohvaliti nijedno tijelo. Nešto se je, vidite, dogodilo, da je uzvišeni poziv Boži postao ništa više nego bijeg iz
paklenih muka, bijeg od pakla. No u većini današnjih, kad slušate recimo većinu današnjih propovjedi i na društvenim mrežama i ovdje na YouTube kanalu i na televiziji i drugdje, pogotovo u tim mega crkvama, jel, takozvanima, plamenovi pakla su ugašeni. Naime, veći je naglasak stavljen na nebo. Nebo je dakle jedino mjesto koje evo preostaje za preminule da tamo idu. Očito da apostol Pavle nije znao za taj za to novo lako spasenje, nazovimo ga tako. Zašto to kažem, da apostol Pavle u svoje vrijeme očito nije znao za tako to novo lako spasenje, jel? Samo tako može doći u nebo, jel? Na veoma lak način, jel? Pa evo zašto kažem da ovoga tako ispada. Naime, u poslanici Filipljanima, ako otvorite zajedno sa mnom, poslanicu u Filipljanima, treće poglavlje, tu recimo 13 i 14, Pavle kaže, znači Filipljanima, treće poglavlje, 13 i 14, redak, gledajte što on kaže, on veli: braćo, ja za sebe ne smatram da sam to dohvatio, ali kaže, ovo jedno činim, što? Kaže u 14. retku, navaljujem prema cilju, zbog premije uzvišenog poziva Božijeg u Kristu Isusu. I Pavlova molitva je, prema recima 10. i 11. da upoznam njega i snagu njegovog uskrsnuća i zajedništvo njegovih patnji, da budem suobličen njegovoj smrti, ne bih li kako dospio k uskrsnuću od mrtvih. Kako god protumačili ove retke, preostaje da je Pavle bio jako mnogo uključen u to navaljivanje prema premiji uzvišenog poziva Božijeg. Zaista je to bio uzvišeni poziv apostolu. Danas se mnogi takozvani, pod navodnicima, na novorođeni kršćani s pouzdanjem hvale da su spašeni i da idu na nebo. Kako to možemo usporediti sa evo ovim opisom apostola Pavla? On opisuje sebe kao trkača koji znači koristi svu svoju snagu kako bi, znate, prešao ciljnu liniju. Ideja o bezuvjetnom prihvaćanju grešnika od Boga, ne samo prije nego što oni prihvate Krista, nego i nakon toga jednako tako, bez obzira kakvi njihovi grijesi mogli biti, ima ozbiljne opasnosti. Ona je, znate, rođena uglavnom iz moderne psihologije, a ne iz zdravog biblijskog temelja. Takav koncept snižava standarde prema kojima bi kršćani trebali težiti u svojim nastojanjima da slijede stope njihovog gospodina. Petar je propovjedao isti visoki standard kao i Isus. Evo što je Petar rekao u 2. Petrovoj, 1. poglavlje, 4. redak. Dakle, 2. poslanica Petrova, 1. poglavlje, 4. redak. On kaže: po kojima su nam darovana vrlo velika i dragocjena obećanja, da po njima postanete sudionici božanske naravi, jer ste umakli pokvarenosti koja je u svijetu zbog požude. To je zaista uzvišeni poziv, jer on govori o tome da se može postati sudionicima božanske naravi. Božanska narav je narav koju sam Bog posjeduje. To je najuzvišenija narav. Ona u kojoj smrt nije moguća. Besmrtnost. Pavao kaže, govoreći o Bogu, u 1. Timoteju 6.16, dakle 1. Timoteju 6.16,
koji jedini, kaže, ima besmrtnost, prebiva u nepristupačnoj svjetlosti, koga nitko od ljudi nije vidio, niti može vidjeti. Neki vjeruju kako svaka osoba ima besmrtnu dušu u sebi. Međutim, jako je takvima teško, koliko god se trudili, pronaći biblijsku podršku za takav navod. To je posuđeno iz grčke mitologije, ne iz Biblije. Biblija kaže, Ezekijel 18.4, duša koja griješi, ona će umrijeti. Možemo vam navesti cijeli niz biblijskih tekstova o smrti duše, ali niti jedan jedini o besmrtnoj duši. Pavao kaže da kršćani traže besmrtnost. Evo što on kaže u Rimljanima, Rimljanima 2.7. Znači, poslanica Rimljanima, drugo poglavlje, sedmi redak, kaže: život vječni onima koji postojanošću u dobrom dijelu traže slavu i čast i besmrtnost. Ti ne tražiš nešto što već imaš, jel tako? Stoga jasno je da oni koji traže besmrtnost, to moraju učiniti kako, što ovdje piše? Postojanošću u dobrom dijelu. Takav uzvišeni poziv će zahtijevati preobrazbu srca i karaktera. Pavao govori o toj preobrazbi karaktera, da ona uključuje sljedeće u 2. Petrovoj, prvo poglavlje, reci 5-8, znači druga poslanica Petrova, prvo poglavlje, reci 5-8. On kaže: i stoga svom revnošću prionite, pridodajte svoje vjeri krepost, a kreposti znanje, a znanju uzdržljivost, a uzdržljivosti strpljivost, a strpljivosti pobožnost, a pobožnosti bratoljublje, a bratoljublju ljubav. Jer ako je to u vama i umnožava se, ne ostavlja vas ni besposlenima, ni besplodnima u spoznaji gospodina našega Isusa Krista. To su, vidite, preobražavajuća djelovanja Svetog Duha u životima učenika, koja bi trebala biti očigledna u njihovom vladanju. Kao što Pavao kaže u 2. Korinčanima 3.18, dakle 2. Korinčanima 3.18, kaže: a svi mi koji otkrivenog lica kao u ogledalu gledamo slavu Božiju, preobražavamo se u isti lik iz slave u slavu, kao od gospodinova duha. To je, vidite, ono što se zahtjeva od svih onih koji se nadaju imati udjela u Božjoj svetosti. Amen.